Prije svega želim vam dobar dan i da mi je drago da ste došli u našu kuću, da je ministar posjetio našu kuću. Pričali smo, dao nam je par korisnih savjeta kako, na koji način podići proizvodnju, na koji način je moguće da se pomogne proizvodnji u smislu konkurentnosti proizvoda, dao nam je sugestije vezane za uvođenje nekih novih pakovanja i slično. Trenutno smo u fazi širenja proizvodnje, odnosno povećanje palete gotovih proizvoda. Dobili smo sugestije od gospodina ministra da će biti vrlo brzo do kraja godine, odnosno sljedeće godine IPARD Like 2, gdje je moguće aplicirati i dobiti sredstva kako bi se ubrzao, odnosno kako bi se povećala proizvodnja. Mljekara Srna ima preko 700 kooperanata, 70% iskorišćenog kapaciteta. U ljetnom periodu radimo 20-30% više, inače redovno otkupljujemo prosječno od 17 do 20 tona sirovog mlijeka. Mljekara Srna, od kako je počela da radi, a to je 16 godina, redovno mjesečno izmiruje kooperante, dok ta dinamika i zaposlene, dok ta dinamika od strane kupaca je u većem kašnjenju. Ako mi izmirujemo mjesečno, oni izmiruju na 60-90 dana, nije problem da se izmiruje, samo da se poštuju rokovi dogovoreni od strane kupaca.